Zahvaljujem poštovani ministre. Pažljivo sam slušao vaše izlaganje, pogotovo kad ste objasnili uzroke visoke smrtnosti u Hrvatskoj. To je jako važno znati i hvala vam na tome. Međutim, moje pitanje se odnosi na ovu strategiju na razini EU. Dakle, vidimo da strategija cijepljenja sa booster dozama nije niti primjerena, niti održiva. To nije paušalna ocjena moja, nego to govori Svjetska zdravstvena organizacija. Dakle, sami proizvođači tih cjepiva su svjesni da učinkovitost pada sa pojavom novih varijanti. To svi znamo i snalazimo se kako znamo. Međutim, bez obzira na to, Europska unija unaprijed je naručila ono što često ističem, 4,6 milijardi doza do sljedeće godine. Pa se postavlja pitanje da li se slažete sa tom strategijom, jer to rade u ime svih nas. Hvala pa se vam. Postavlja pitanje gdje će sa viškom cjepiva, vam, jer nema volje za 10 doza po svakom Hvala stanovniku. Hvala lijepa, izvolite odgovor. Zahvaljujem gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani i uvaženi gospodine saborski zastupniče. Iznimno važno, kompleksno pitanje, nije moguće dati odgovor u ovih minutu. Ono što je potpuno istinito i što ste dobro detektirali, dolaze nove varijante koje manje odgovaraju na ranije napravljena cjepiva. Međutim, ipak odgovaraju. Pazite, sama Svjetska zdravstvena koju ste sada spomenuli tvrdi da treća docjepna booster doza štiti i u omikron i u delta slučajima od teških oblika bolesti i smrti. To je dostatno da bi stari ljudi zaštitili svoje živote. Razumijete? E sad, do kada će to ići, teško je reći. Vjerujemo da će možda omikron biti taj game changer koji će promijeniti igru i paradigmu, koji će nas sve u jednom kratkom periodu imunizirati, stvoriti aktivni imunitet, da se virus neće imati više gdje širiti i da će pandemija jenjavati. To bi bilo optimalno. Prema tome, nemoguće je predvidjeti u kom smjeru će to ići. Kada se radi o toj strategiji, da, mislim da je to ispravno, iz kojeg razloga sigurnosti. Hvala Moramo vam. Pucat i puhat na hladno. Ministre, hvala vam. Molim vas, držimo se minute. Hvala. Poštovani ministre, svjedočimo, dakle, zadnjih tjedana jednoj velikoj aferi koja potresa, dakle, Europsku uniju i Europsku komisiju. Šefica Europske komisije ne želi objaviti svoju privatnu korespondenciju sa šefom Pfizera. I to je jedan mega skandal. Ja vam želim postaviti pitanje, a dobro pazite kako ćete na njega odgovoriti, je kakve ste sve sastanke imali sa predstavnicima farmaceutskih kompanija ili onih od kojih se nabavlja medicinska oprema za suzbijanje ove epidemije i kakvu ste privatnu korespondenciju imali i ako ste imali, hoćete li s tom korespondencijom i sastancima upoznati saborske zastupnike i hrvatsku javnost? Izvolite odgovor. Hvala vam gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Poštovani gospodine Grmoja, ne morate me upozoravati da dobro razmislim prije odgovora, pa zar mislite da ikad odgovaram drugačije nego na najbolji način, iskreno? Dakle, kao ministar sam u nekoliko navrata bio upitan za sastanke sa određenim predstavnicima najvećih farmaceutskih industrija, ne zbog toga da bi dogovarali prodaju, nego da bi nas prvenstveno upoznali sa svojim proizvodima. Najčešće, neću sad tvrditi, ali mislim da nisam bio niti na jednom zbog mojih drugih obaveza, na nekoliko je bio državni tajnik koji je otišao na vladu, ali je bio tu. Prema tome, to je uobičajena praksa i ne znači ništa. Ja sam vam rekao da smo se mi priključili nabavi Europske komisije i za cjepiva i za lijekove. Iznimno je bilo nekakvih nabava preko Ministarstva zdravstva za opremu ili nešto. Najveći dio natječaja išao preko robnih rezervi. Prema tome, osobno nisam participirao, niti sam imao nikakve privatne kontakte, niti sa proizvođačima lijekova, cjepiva, testova, ništa. Hvala ministre. Poštovani ministre, evo kao resorni ministar imam jedno jednostavno pitanje. Znate li koliko je danas ljudi oboljelo od karcinoma pluća u Hrvatskoj? Ili od raka debelog crijeva? Ili koliko je ljudi danas dobilo infarkt? Ili koliko je djece danas oboljelo od šarlaha? Odgovor je ne znate. Ali znate koliko je ljudi danas oboljelo od COVID-19? Ne samo vi, nego svi mi zajedno, pa i baka Manda tamo u zadnjoj kući, u zadnjem sokaku, u zadnjem selu kod nas u Slavoniji.
Smatram da je stvarno stvorena jedna psihoza. Zar nije krajnje vrijeme da se promijeni pristup prema ovoj bolesti, posebice sada kada imamo ovu omikron varijantu, jer je znanstveno dokazano da su njezini simptomi slabiji, a posebice što se tiče smrtnog ishoda. Naime, daljnjim bombardiranjem svakodnevnim vijestima o COVID-19 bojim se da ćemo imati sve veći broj ljudi koji će završiti na antidepresijima i na psihijatrijskom liječenju, a da ne zanemarujemo s druge strane sve ove ostale bolesti koje ste i vi spominjali. Hvala vam lijepa. Izvolite odgovor. Hvala gospodine predsjedniče, poštovani saborski zastupniče. Život nije stao, ljudi se razboljevaju i dalje, nažalost i djeca se razboljevaju dalje. U ovom trenutku ne znam koliko je danas oboljelo ljudi od karcinoma pluća, ali to mogu saznati. Ono što govorim već neko vrijeme sam, mjesec i pol dana najmanje, a ponovio sam i danas uvodno, da nam slijedi epidemija isto tako onkoloških bolesti na koju se spremamo i koje smo svjesni. Međutim, u ovom trenutku doista radimo sve da nacionalni preventivni programi idu, da se realiziraju usprkos jeku pandemije. Ono što vi i ja zajedno možemo napraviti, kao što ste spomenuli rak pluća i rak debelog crijeva, ova vlada i Republika Hrvatska ima sjajne preventivne nacionalne programe ranog otkrivanja i raka pluća koji je implementiran pred oko godinu i pol dana za sve one koji imaju predispoziciju i raka debelog crijeva. Prema tome pozovimo te ljude koji dobijaju poziv na kućni prag da se odazovu na preglede koji spašavaju život. Ljudi se slabo odazivaju, to je problem. Vi i ja ga zajedno možemo potaknuti rješenje. Hvala vam poštovani predsjedniče Sabora, poštovani ministre. Svaka bolest se mora liječiti od trenutka dijagnoze. To kao liječnik znate. Pretpostavljam da bi trebalo i ministarstvo na takav način djelovati u trenutku pandemije. Nažalost, to nije tako. Moje pitanje je zašto ne liječimo ljude u pandemiji od početka same bolesti, odnosno od dijagnoze, već uhodanim protokolima koje, na primjer, SAD koristi već. I zašto čekamo razvijanje bolesti do kraja, pa tek ih onda primamo u bolnice, tražimo rješenja za tu istu bolest. Zašto se niti jednom od početka epidemije nitko od HDZ-ovih stručnjaka, jer jedino su oni očito relevantni, ne postoji nikakav dijalog, nije osvrtao na suplemente koji podižu imunitet kod kućnog liječenja, što je i užasno bitno, a neke države su čak uvodile postupke i omogućavale takve suplemente da se koriste prilikom kućnog liječenja. Izvolite odgovor. Pa hvala vam gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine saborski zastupniče, malo prije sam vam rekao da postoje protokoli za liječenje bolesnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i oni su tu. Dakle, ne moramo mi čitati američke, imamo naše domaće i oni opisuju kako se to radi. S druge strane, nije mi jasno kako mislite da bi hospitalizirali svakog bolesnika koji oboli. Pa to je nemoguće. Primaju se najteži bolesnici. Oni koji su lakši liječe se kod kuće. Uzima se terapija koja je propisana ne po hrvatskoj struci, po europskoj i svjetskoj struci. Postoje neki suplementi koji su dobri za podizanje općeg imuniteta, ali bilo bi jako loše misliti da bi tu suplementi mogli biti lijekovi za liječenje COVID-19. To vam je jako, jako loša premisa. Zna se što liječi ovu bolest, takvi lijekovi, a čitao sam izvješću, trudimo se kao vlada nabaviti ih i već su neki prisutni na našem tržištu. Osim toga, infektologija i struka kao takva je ta koja određuje put liječenja za naše bolesnike. Hvala lijepa poštovani predsjedniče Sabora, poštovani gospodine ministre. Jesenas se na portalima mogao pratiti broj umrlih prema cijepnom statusu i otprilike. Kretalo se to u odnosu 1/3 cijepljenih, 2/3 necijepljenih. Ulaskom u studeni prošle godine, kako je naravno kretala inicijativa prema građanima da se cijepi, uvođenja odluke o uvođenju COVID potvrda u javne službe i pristup istima, podaci o umrlima po cijepnom statusu više se javno ne objavljuju. Zadnji podatak koji možemo naći na stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo je za tjedan od 10. do 16. studenog. Dakle, nije moguće naći podatke o umrlima prema cijepnom statusu, odnosno postoji tamo samo jedna Excel tablica u kojoj se tražena statistika ne vodi. Budući da se od 16. studenog do danas radi o brojci od gotovo 3.500 preminulih, moram vas pitati zašto su Hrvatski zavod za javno zdravstvo i vlada prestali objavljivati podatke o cijepljenosti umrlih
od 16. studenog do danas. Hvala vam lijepa. Hvala vam gospodine. Izvolite, slobodno. Da. Hvala gospodine predsjedniče, poštovani saborski zastupniče. Meni nije poznata informacija da se to ne objavljuje. Evo uzeo sam naočale jer ja svakodnevno dobijam izvješće o cjepnom statusu preminulih, pa ću biti slobodan pročitati vam jučerašnji. Dakle, jučer je necijepljenih bilo 64,8%, potpuno cijepljenih 25%, potpuno cijepljenih plus booster dodatna doza 7,4%, djelomično cijepljenih 1,9% i jučer nije bilo neispravnih zapisa o cijepljenju. Prema tome, vodimo tu statistiku, ona nije tajna. Ako želite, Hrvatski zavod za javno zdravstvo će vam dostaviti detaljne podatke o cijepnom statusu preminulih za svaki dan i to ne samo načelno, nego i s obzirom na vrstu cijepljenja. Bravo.